U prostorijama Društva hrvatskih književnika u Zagrebu predstavljena je knjiga autora Valentina Ćorića In vino libertas, autobiografski zapisi iz Haga. O knjizi uz autora su govorili Dražen Budiša, političar, prvak Hrvatskog proljeća, pisac, akademik Ratko Cvetnić, književni povjesničar Slobodan Prosperov Novak i urednik Josip Pavičić. Odlomke iz knjige In vino libertas čitao je glumac Joško Ševo. Snimku možete pogledati u programu televizije Herceg Bosne večeras u 20 sati.